Mi smo zatražili podršku malih i srednjih poduzetnika i dobili smo oko 1500 odgovora na naše mailove koje smo uputili, gdje nam žele pomoći kao političkoj stranci da se izborimo za tih 10 točaka koje smo postavili u našem javnom sporazumu, a obratili smo se i određenim cehovskim udrugama. Danas smo ovdje sa klasterom cestovnih prijevoznika Hrvatske. Znači, to su sve ljudi koji imaju 50, 100 vozila, znači veliki prijevoznici koji rade težak posao, koji su danas na rubu propasti, ja bih rekao, kao gospodarstvenici, a trebali bi imati više nego veliku dobit. Evo, meni je drago da smo mi dobili njihovu podršku, mi smo zadnjih tjedana i sa njima razgovarali, kao i sa nekim drugim cehovskim udrugama. HSLS će nastaviti ovu inicijativu i vjerojatno će za nekih tjedan dana ili dva tjedna sa još nekim cehovskim udrugama imati slične preskonferencije. Želimo u ovoj kampanji skrenuti pažnju na probleme u gospodarstvu, skrenuti pažnju na probleme malih i srednjih poduzetnika, pa i ovakvih cehovskih udruga kak smo danas ovdje. Ovdje su sa mnom i kolege iz klastera cestovnih prijevoznika i volio bi da oni kažu svoje konkretne probleme koje oni imaju u svome poslovanju. To je ono što se danas rijetko čuje ili se uopće ne čuje u ovim šumovima u političkim međusobnim napadima, a mi kao HSLS želimo otvoriti eter upravo malim i srednjim poduzetnicima da oni iznesu svoje probleme.